i Slavonski Brod ima zlatne sportaše. Posljednje zlato stiglo iz mađarskog Segedina, gdje je Vanessa Tot u finalu svjetskog prvenstva za juniore i mlađe seniorke u kajaku i kanu osvojila naslov svjetske prvakinje. Do prije par godina, tamo negdje 2017. da mi je neko rekao da ću nizati ovakve uspjehe, smijala bi se, ne bi vjerovala, i evo, napokon je i Hrvatska, da moram reći tako, na nekakvoj mapi tog svjetskog kajaka i kanua, gdje možemo se pohvaliti da imamo i medalje. Jedan je to u nizu Vanesenih uspjeha. Mali sportovi dolaze nekako do izražaja tek kada takvi ljudi osvoje, kada sportaši osvoje određene medalje, priznanja, a onda se u stvari vidi koliko je to težak rad cijelog tima i jednog pojedinca koji je frontman tom timu. Ja mislim da bolju reklamu klub nije mogao imati. Mislim da sam dosta privukla djece, dosta njih vesla i sad i kanu, pokušavaju, pitaju me za savjete. I evo, mogu reći da mi je jako lijepo kada vidim djecu gore na našem šetalištu, kada stanu i meni plješću, bez obzira što ja samo radim nekakvi trening, oni očito vide u meni nekakvi uzor. Na to je, kaže Vanessa, iznimno ponosna. Osobito jer od samih početaka trenira u teškim, često neprikladnim i nezavidnim uvjetima. Imamo sreće što nam je Sava zadnjih par godina s ovakvim klimatskim uvjetima stalno niska. I ona je u koritu, praktički je kao jezero. Iako opet za sprint trebale bi biti nekakve bove, označena staza da možeš točno mjeriti 50, 100, 150, 200 metara, ali evo, mi i bez toga radimo i treniramo, tako da je nama ta voda najvažnija stvar. Neke države, eto Francuska, tipa Njemačka, oni imaju bolje uvjete definitivno od mene, ali evo, mislim da to nije nikakvi faktor da ja ne budem uspješnija od njih, jer mislim da je bitno samo imati volju, truditi se, sve dođe nekako na naplatu. Nama u biti najvažnija voda, to nam je najvažnije, dole u Rogotinu napravimo dobre ove proljetne pripreme i onda ako nešto odlučimo odemo u Zagreb malo, blizu nam je i Mađarska, ali za sad smo zadovoljni, evo ovako funkcionira, tako da uvijek su neke mogućnosti otvorene, mi sad možemo tražiti da odemo na pripreme i u Ameriku, ali šta ćemo tamo kad možemo i ovdje. Jer tako su navikli. Od 2019. na raspolaganju su im novi prostori kajakanu kluba. Podršku im između ostaloga i zbog značajne promocije grada u kojemu žive pružaju i gradu Slavonskom Brodu kao i Brodsko-posavskoj županiji. Naravno da mi popratimo nešto s određenim iznosom financijskim koji nikad nije dovoljan i mislim upravo da te individualne sportove treba poticati jer evo mi smo svjedoci da smo imali nedavno prijem mladog sportaša Veočića koje ostvaruje europski svjetske rangove osvoji i jednostavno takve ljude treba poticati što više. Brodsko-posavska županija prošle godine za sport izdvojila 17,5 milijuna kuna. Od 1. siječnja na snagu bi trebao stupiti novi zakon o sportu koji bi prema najavama Hrvatsku trebao približiti ostatku Europe, poboljšati uvjete za rad, a samim time utjecati i na bolje uspjehe hrvatskih sportaša.